Ova tema, znate šta nisam nikad vidio, nisam vidio porezna izvješća grada, općine, gradskih hotela, nisam vidio porezna izvješća organizacije koje vode taj grad, organizacije doktora i vojne policije i policijskih specijalaca i hrvatskih vojnih specijalaca i različitih evropskih bandi, mafija i bandi iz Bosne i Srbije, znači nisam nikad vidio njihova porezna izvješća. Meni se čini da Hrvati skrivaju jako puno poreza i puno otežu kad će platiti porez. Mislim da su već godinama u odgodi plaćanja poreza, jer porezna izvješća nikom ne pokazuju. Znači kako može neko odgađati plaćanje poreza godinama, jer su oni ko na Jadanu Stojić koji misle da će sutra umrijeti. Može biti da svi bogati Hrvati koji zarađuju u tom gradu, različite organizacije i strane mafije, oni već godinama uživaju neku odgodu poreza koji će možda platiti tek nakon što umru ili nešto u tom smislu.